dan. Evo da vidite kako ako Australci vole i uživaju u prirodi hraneći, vidite ove galebove. Evo ovdje dvojica mamaka koji su došli na doručak da podijele ovaj doručak sa galebovima na našoj Ukrajini. Eto, oni se odmaraju. Upravo je sada 12 sati, jel? Hraneći ove ptice, pa će najvjerovatnije poslije na posao. Toliko iz Flexona.